kako će Hrvatska proći na svjetskom prvenstvu? Biće prva u skupini 100% i vjerojatno će ono Argentina ili Brazila izgubiti, onako. Budimo realni, onako, ali doće do četvrtfinala, mislim, sigurno. Joj, sve najbolje. Drugi nek budemo, ak nismo prvi. A trebali bi, pa neki smo vice prvaci svijeta, Boga mu dragog. Pa morali bi dogura daleko. Pa nek se bore, nek budu ono, pa ćemo vidjeti, do kuće doći, tako. Treba imati malo sreće i ako se poklopi, bit će dobro. Pa, tu negdje, mislim da će biti drugi. Pa, očekujem da ćemo barem biti ko prošli put. Sve najbolje, da ponove isto ko 2018. Uspjeh, ništa drugo. Pobjedu. Pobjedu. Puno. Pa, možda treće mjesto, ako smo realni. Da, dobre utakmice jedino. Tko će biti pobjednik? A Hrvatska. Mislimo da uvijek nekako stari favoriti, Njemačka, Španjolska, Italija, Brazil. Hrvatska ima isto velike šanse, pošto smo mi dokazali da smo na svjetskim prvenstvima uvijek među prva četiri, tako da dajemo velike šanse našoj reprezentaciji. Njemačka, Brazil, Argentina, to su ti standardni favoriti. Pa Hrvatska, ko drugi? Brazil. A što očekuješ od Hrvatske? Pa da prođemo grupu. Sad ne znam, vidjet ćemo. Ne želim previše se nadati da ne bi poslije bilo. Najbolji igrač? Messi. A strijelac? Messi. Možda Modrić, a možda. A najbolji strijelac? Livaje. A igrač? Livaje. A ko će biti najbolji igrač? Ja, pa to je teško reći. Neka oni budeju svi ko jedan i ne treba najbolji, svi ko jedan. I pobjeda je naša. I pobjeda je naša, samo kolektivna igra, nikakav ovaj onaj. Svi ko jedan moramo biti. Ko će biti najbolji igrač? Pa Luka Modrić. A strijelac? Teško pitanje. Ma isto nek bude Luka. Luka Modrić. Cristiano Ronaldo, ali vjerojatno ili Messi ili netko iz Argentine. Možda netko od naših dečki, vidjet ćemo. A igrač? Najbolji igrač? Luka Modrić. Definitivno. Pa ko će biti najbolji igrač? Luka Modrić, nekako ko drugi tu doći u plan. A strijelac? Voljeli bi Spličan ili Vaja, da vidit ćemo.